neke stvari treba jasno reći. I naravno, otvoriti se mogućnosti kritike, protuargumenata u današnjem europskom svijetu woke liberalizma, u kojem smo svi za drugčije mišljenje, ali kada ga čujemo, hvatamo se za punčak. Treba živjeti za drugčije mišljenje. Ako nije zasnovano na mržnji, netrpeljivosti, raznim teorijama i svim gadnim stvarima protiv kojih sam živio da bih se borio i borio se da bih živio. Ne sam, nikad sam. 10 godina je prošlo i taj hrabri novi svijet u koji smo kročili bi se trebao vidjeti u nekim brojkama, u nekim stopama rasta, u nekim razinama BDP-a. Naime, BDP nominalni, odnosno realni, nominalni bolje rečeno, i onaj drugi po paritetu kupovne moći su do danas, je do danas najmanje problematičan model prikaza i dokaza kako se u nekoj državi živi, koja je njezina snaga, koje je bogatstvo njezinih građana, koja je to novo stvorena vrijednost, čime se raspolaže. Nije jedini i nije apsolutan. I Varljiv je kao duga. Pojavi se nestane. Rusija je do 2 godine bila benzinska pumpa s nuklearnim oružjem. Nije. Nije. Kina, Indija, to su države koje imaju puno veći potencijal, bogatstvo i snagu od onoga što naše statistike govore. Ali mi smo sad u Europi, mi smo takozvani kolektivni zapad i ja druge metode nemam. Tamo i ne pripadam na kraju krajeva, to nije svijet kojem pripadam i nije svijet koji ću suditi i koji ću biti sudac. Neću. Ne volim ni kad se nama previše sudi. U ovih 10 godina, čime se možemo mjeriti? Dakle, koja je komparativna veličina? Da bismo rekli da je ovo bilo dobrih 10 godina, uspješnih 10 godina u kojim je zemlja apsolutno i relativno, ajde krenimo prvo apsolutno, postala bogatija u usporedbi sa usporedivom. Naime, ljudi, pa onda i nacije i sve zajednice su pozicijski entiteti. Orijentiraš se, pozicioniraš se, gledaš ko si, šta si, gdje si, ko je bolje tebi. Kad ne znaš za televiziju, za vodu u kući, za automobil i ne znaš da tvoj susjed ima i ne znaš ko ti je susjed, živiš mirnije. Ali kad znaš, kad gledaš, kad se orijentiraš, kad se pozicioniraš, to te tišti. Države su konkurentne, kompetitivne, a posebno velike države koje su paranoične. Paranoične kada je u pitanju njihova nacionalna sigurnost. Sve je nacionalna sigurnost. U svemu će vidjeti prijatelj. I o tome kako visi ova zastava. I je li to? I na kojem je mjestu? Bilo koja zastava. U ovih 10 godina, evo recimo, usporedimo Hrvatsku, Srbiju i Crnu Goru. Koliki je bio naš rast? Koliki je bila rast Republike Srbije, dakle države koje imaju drugčiji status, drugčije razvojne modele, drugčiju strukturu gospodarstva, odnosno ekonomije, bolje rečeno, koje imaju drugčije izvore stranih ulaganja. U Hrvatskoj je taj kumulativni agregatni rast od 13. do 22. bio 35-6%. U sve krize, ebb and flow koje smo imali. U Srbiji isto, u Crnoj Gori isto. Apsolutni, nominalni, ne po paritetu kupovne moći. Paritet kupovne moći je jedna dobra fora, posebno djeluje terapeutski kad si u bedu, pa trebaš gledati koliko stvarno ti možeš kupiti sa tim novcem.